izravno iz Vatikana. Papa s nama. Da to nije tvoj put i stavljam si breme koje nije od tebe i lažne terete vuče. Smiri me, kao malo dijete na grudima majke, umiri me. Odagnaj moj strah i pomozi da postanem čovjek i brat, da riječ tvoju nosim i putem ne trošim. Svoje snage na prolazni sjaj, ti uz mene budi i riječju probudi sve što je u meni suho. Umiri me, ne tražim znak, već samo da shvatim i tebi se vratim. Jer znam da bez tebe samo... Dobar vam dan, poštovani gledatelji Laudato televizije. Hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u izravan prijenos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu. Čast mi je u studiju pozdraviti našega gosta, doktora don Ivana Bodržića, profesora sa Zagrebačkog katoličkog bogoslovnog fakulteta. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija i također lijep pozdrav vama i svim gledateljima Laudato televizije. Danas je veliki dan i za crkvu u svijetu, ali i za Hrvatsku katoličku crkvu. Naime, danas je i pepelnica, čista srijeda, početak korizme, ali i za nas Stepinčevo, odnosno spomen na nebeski rođendan blaženog Alojzija Stepinca prije 56 godina. Tako je, ove godine je ovakva podudarnost kako se vrijeme korizme, to jest Uskrsa, svake godine ravna prema sunčevom kalendaru. Tako se onda to i pomiče ove godine. Evo sada početak korizme je danas, na čista srijeda je, a ujedno i za nas 10. veljače je i blagdan našeg blaženika Alojzija Stepinca, pa tako da onda imamo razloga za, evo, za još dublji hod i korizmeni, a naravno i za još intenzivnije čašćenje našeg blaženika. Vjerujem da je upravo Stepinčevo jedan od razloga što je danas su brojni i hrvatski hodočasnici na Trgu Svetoga Petra, no o tome ćemo malo kasnije. Započinje opća audijencija znakom križa, potom slijedi čitanje iz Svetoga pisma. Evo, poziva se na sabranost, na pripremu, pa to i mi vas pozivamo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir s vama. I s Duhom Tvojim. Dal libro del Levitico. Nel giorno dell'espiazione farete iz Levitskog zakonika. Per tutta la terra. Dichiarerete santo il cinquantesimo anno. U sedmome mjesecu, 10. dana toga mjeseca, na dan pomirenja, zatrubite u trubu širom svoje zemlje. Tu 50. godinu proglasite svetom. Zemljom proglasite oslobađanje svim njezinim stanovnicima. To neka vam bude jubilej, oprosna godina. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Don Ivane, evo, čuli smo čitanje iz Levitskog zakonika. Vjerujem da našim gledateljima nije baš poznata činjenica da uistinu toliko dugo postoji taj pojam jubileja i ta oprasna godina. Upravo u jednoj tako imamo milost nalaziti se sada. Tako je, već dugo postoji ovaj pojam jubilejska ili milosna godina, još od starozavjetnih tradicija židovskog naroda koji je, kad su došli u obećanu zemlju, na neki način trebao regulirati svoje međusobne odnose, trebao onda uspostaviti, evo kako smo čuli, Levitski zakonik, određene zakone koji bi ravnali i njihovim socijalnim životom, koji je trebao biti prožet iskustvom zajedništva s Bogom.
I zato upravo ima Mojsije i veliki zakonodavci židovskog naroda su oni sveti ljudi koji doživljavaju Božju prisutnost i koji na tragu Božje prisutnosti mogu onda još intenzivnije zadrijeti u socijalnu, društvenu dimenziju našega života i mogu onda iz ove perspektive promatranja božanskog lica, Božijeg lica, mogu nama ljudima reći na koji način se mi trebamo ponašati kako bismo prema drugima živjeli čista lica, čista obraza, pokazivali uvijek ono pravo lice koje trebamo kao ljudi pokazivati. Isto tako ovaj tekst koji smo čitali, svakako i pitanje jubilejskih godina koje su nastale u židovskom narodu, nastale su onda i kao odraz određenih poteškoća koje su se u međuvremenu događale. Poteškoća i međusobnih odnosa i trebala je onda jedna takva jubilejska godina da onda takve poteškoće i međusobne razmirice, nezgode koje su se događale, razna porobljenja koja su, dakle, dugovi koji su mogli nastati i ostale poteškoće takvog društvenog života, onda je ova jubilejska godina imala za cilj da takve poteškoće na neki način anulira i da se uspostavi ono prvotno stanje, jer u Božjem narodu koji je došao iz Egipta svi su trebali biti ravnopravni. Nije trebalo biti onih imućnih, moćnih, onih koji bi druge trebali porobljivati, držati u pokornosti, uzimati njihovu zemlju, nego su trebali živjeti svi kao braća. Međutim, kako nema idealnih povijesnih situacija, tako se onda i događalo da takav odnos nije bio uvijek 100% održiv, nego da uslijed povijesnih prilika i neprilika dolazilo je do različitih nepravilnosti koje nisu bile prvotno željene, niti je mogao biti ni Božji ni ljudski plan da takve nepravilnosti nastaju. No evo, Bog je onda nudio jednu vrstu sredstva kojim se moglo izići u susret potrebama naroda i anulirati onda takve nepravde, nezgode, neprilike, nejednakosti koje su nastajale uslijed, možemo ih nazvati pravednih ili nepravednih situacija, ali svakako bio je za cilj da se uspostavi ono prvotno stanje, stanje dolaska u obećanu zemlju gdje su trebali biti svi jednaki i svi braća. Znamo da Židovi priznaju petoknjižje Toru. Zanimljivo je da evo ovaj odlomak koji smo čuli pripada 25. poglavlju. To je peti dio Levitskog zakonika, zvan je i zakon svetosti, a baš taj dio od 17. do 26. poglavlja nije od početka pripadao petoknjižju. Zna li se razlog zbog čega je to tako? Pa, jer u samom početku kad dolaze Izraelci, pa tada još nije bilo niti svih ovih, to je vrijeme neposrednog ulaska, nije bilo još ovih svih poteškoća koje su nastale. Tako da onaj prvotni zakon koji su oni primili, prvotne preporuke koje njima daje Mojsije i koje su se kasnije zapisale i normalno dopunile, jer u toj situaciji u kojoj su živjeli tek neposrednim ulaskom nije se moglo predvidjeti što će se kasnije među njima dogoditi. To jest, eventualno ako se moglo predvidjeti, nije se toliko ni očekivalo, nisu oni imali kad vremena o tome razmišljati. Postojala je okosnica Božjega zakona, naravno usredotočena na ono iskustvo koje su imali Mojsije, Jošua i drugi vođe naroda, da uvedu narod i da mu dadno iskustvo 10 zapovijedi, dakle Božjeg zakona koji su oni primili na brdu i koje su kasnije onda promovirali u narodu. Ali se uslijed života i kad počne život u obećanoj zemlji, gdje su se oni nastanili, gdje su došli u posjed zemlje, tek onda će se polako vidjeti još razne druge dimenzije koje su tada nastajale i zato se onda događalo da je taj izvornu jezgru zakona koja je postojala, da ju je trebalo onda dopunjavati, dati razne amandmane, kako bismo danas to rekli našim jezikom, razne amandmane i onda u različitim situacijama protumačiti ono izvorno Božje, što bi bila volja Božja na novo nastale situacije koje su se zbile i koje su bila jedna društvena stvarnost. Evo, tako se onda dogodilo da je bilo neophodno da se ono prvotno iskustvo normalno dopuni, da se onda i one nove situacije u kojima su se nalazili, da se i njih zahvati Božjom voljom, da ih se stavi pod takvu optiku Božje volje i da se onda njih tumači
i da se njih onda može prilagoditi i tumačiti narodu u aktualnosti. Evo, čitanja na stranim jezicima su završena. Vrijeme je za papinu katehezu nadahnutu na biblijskom tekstu koji smo upravo čuli, pa poslušajmo što će nam papa danas poručiti. Draga braćo i sestre, danas ćemo se zadržati dobar vam dan i korizmeni hod. È bello anche significativo avere questa udienza proprio in questo mercoledì delle cenere. Lijepo je da je ova audijencija došla danas na čistu srijedu. E oggi ci soffermiamo sull'antica istituzione. Danas ćemo se zadržati na drevnoj instituciji jubileja. Una cosa antica. Antestata proprio nella Sagrada Scrittura. Tako je stara da je potvrđena u Svetom pismu. In particolare nel libro del Levitico. Na poseban način nalazimo u Levitskom zakoniku. Della vita religiosa e sociale del popolo di Israele. Koji je prikazuje kao vrhunski trenutak religioznog i društvenog života Božjeg naroda. Nel giorno dell'espiazione. Svaki se 50 godina da dan pomirenja kad se Božje milosrđe zazivalo na sav narod, zvuk roga je označavao veliki događaj oslobođenja. U Levitskom zakonu čitamo: tu 50. godinu proglasite svetom, zemljom proglasite oslobođenje svim njezinim stanovnicima. To neka vam bude jubilej. Oprosna godina, neka se svatko vaš vrati na svoju očevinu. Neka se svatko vrati k svom rodu. Te jubilejske godine neka se svatko vrati na svoju očevinu. Prema tim uredbama, ako je netko bio prisiljen prodati svoju zemlju ili kuću, o la sua casa nel giubileo poteva rientrare. Za jubileja bi je ponovno zadobio. E se qualcuno aveva contratto debiti. I ako bi netko zapao u dugove, a pagarli fosse stato costretto a mettersi a. Te mu je bilo nemoguće vratiti ih, pa je bio prisiljen postati sluga onome koji mu je posudio, mogao se vratiti svojoj obitelji slobodan, te iznova zadobiti svoja. To je bila neka vrsta općeg pomilovanja. Kojim bi se dopuštao povratak na izvorno stanje uz poništenje svih dugova, ponovnim zadobivanjem zemlje, kao i mogućnosti da se opet uživa dar osobne slobode članova Božjeg naroda. U ovom svetom narodu su se propisi poput ovog jubileju služili za borbu protiv siromaštva i nejednakosti, jamčeći dostojanstven život za sve i ravnomjeran diobu zemlje na kojoj se i od koje se živjelo. L'idea centrale è che la terra appartiene originariamente a Dio. Središnja ideja je u tome što je zemlja izvorno pripadala Bogu, a ljudima je povjerena. I utoliko se nitko nema pravo prisvojiti stvarajući nejednakost. Danas možemo misliti i opet promišljati. Imamo previše stvari. Non lasciare a quello che non ha niente. I trebalo bi se odricati u korist onih koji nemaju ništa. 50%.
Io dico che lo Spirito Santo. Netko bi mogao recimo 50% odvojiti. Ja kažem neka Duh Sveti svakog nadahnjuje. Giubileo che era diventato povero ritornava a avere il necessario. Jubileum je onaj koji je postao siromah. Opet dobiva onaj neophodno, ono neophodno za život. A tko se obogatio, vraćao bi siromahu ono što mu je oduzeo. Il fine era una società basata sull'uguaglianza e la solidarietà. Na koncu je to nastajalo društvo utemeljeno na jednakosti i solidarnosti. E il denaro gdje su sloboda, zemlja i novac postojali zajedničko dobro svih, a ne samo nekih. I danas je tako otprilike ista situacija. L'80% delle ricchezze dell'umanità sono nelle mani di meno di un 20% della gente. 80% dobara ove zemlje su rukama od manje od 20% ljudi koji time upravljaju. Jubilej bi to morao ispraviti. Ma questo lo dico ricordando la nostra storia di salvezza. To govorim sjećajući se povijesti spasenja. E per convertirsi, perché il nostro cuore diventa, divenga. I to govorim da bismo se obratili, da naše srce postane velikodušnije, con più amore, s više ljubavi. Ma vi dico una cosa. I još nešto velim. Questo desiderio. Se il giubileo non arriva alle tasche, non è un vero giubileo. Ova želja koju imamo, iako jubilej ne dođe do naših džepova, onda nije pravi jubilej. E questo è nella Bibbia, eh? I to stoji u Svetom pismu. Papa, no, è nella Bibbia. I nije to papa izmislio, to stoji u Bibliji. Il fine. I come ho detto, era una società basata. Na koncu, kao što sam rekao, društvo se stvaralo na jednakosti, solidarnosti. Dove la libertà, la terra. Gdje su sloboda, zemlja i novac. Un bene per tutti e non. Postojali zajedničko dobro svih. Il giubileo aveva la funzione di aiutare il popolo. Jubilej je zapravo bio u službi pomaganja narodu. Da uzajamnim pomaganjem živi konkretno bratoljublje. Možemo reći da je biblijski jubilej bio jubilej milosrđa. Budući da se živio u sigurnom traganju za dobrom brata u potrebi. Na istoj liniji su i druge institucije i zakoni upravljale životom Božjeg naroda kako bi se po ljudskom milosrđu moglo iskusiti Gospodnje milosrđe. Ovim normama nalazimo i smjernice koje vrijede i danas i koje nas potiču na razmišljanje. Na primjer, biblijski zakon je propisivao davanje desetine koja bi bila određena za levite, zadužene za bogoslužje i bez posjeda, kao i za siromahe, siročad i udovice. Predviđalo se da desetina od skupljene ljetine ili od drugih aktivnosti bude dana onima koji su bili bez zaštite i u potrebi. Kako bi se time unutar naroda o kojem su se svi bili dužni međusobno obhoditi kao braća i sestre, stvorili uvjeti za jednakost. Postojao je također i propisi o prvinama, odnosno onom što bi se prvo sakupilo, ono najdragocijenije,
con i Leviti, koje je trebalo podijeliti s Levitima i strancima, che non possedevano campi, koji nisu posjedovali polja, che per le loro terra fosse, tako bi za njih zemlja bila izvorom hrane i života. La terra è mia, e voi siete presso, zemlja pripada meni, dok ste vi samo stranci i gosti kod mene. Siamo tutti ospiti del Signore. Svi smo gospodinovi gosti u iščekivanju nebeske domovine. Pozvani svijet koji nas prima održavati nastanjivim i humanim. A kolike li prvine može darovati onaj koji je sretne ruke onomu koji je u oskudici? Ne samo prvine od plodova zemlje, nego i od svakog drugoga ploda, ljudskog rada, školarine, ušteđevine i od tolikih stvari koje se posjeduju, a ponekad i rasipaju. To se događa i danas. I apostolska pokorničarnica, dentro un po' di denaro, poca cosa o non tan poca, ma questo è una parte del mio stipendio per aiutare altri. E questo è una... Svatko može reći, ovo je dio mog, moje plaće i koju određujem za druge. Beneficenza, gli ospitali, le case del riposo. Za bolnice, za staračke domove. Anche ai forestieri, quelli che... Za strance. Sono di passaggio. Gesù è stato di passaggio in Egitto. Isus je također bio u prolazu Egiptom, bio je stranac. E proprio pensando stranac. A questo, la Sacra Scrittura, upravo misleći na to, Sveto pismo ustrajno potiče na velikodušan odgovor na traženje, senza fare caro, traženje uzajam, bez sitničarskih računa ili previsokih kamata. Ako tvoj brat zapadne u škripac, i ne mogne održavati svoje odnose s tobom, primi ga i neka s tobom živi kao stranac ili gost. Ne uzimaj od njega ni lihve ni kamata. Non le presterai il denaro a interesse, ne li darai il vitto ad usura. Boga se svoga boj, neka tvoj brat živi s tobom. Ne uznajmi novac na kamate, niti mu lihvarski daj svoju hranu. Quante famiglie sono sulla strada. Kolike su obitelji na cesti? Vittime dell'usura. Žrtve kamata. Per favore, preghiamo. Molim vas. Molimo. In questo giubileo il Signore tolga del cuore di tutti noi. Da s ovim jubilejom Gospodin s našeg srca i svih nas istrgne ovu želju da imamo uvijek više. Grande. Quante situazioni di usura siamo costretti a vedere. Kolike smo samo situacije iskorištavanja prisiljeni gledati. Portano alle famiglie. I kolike li se patnje i muke nanose obiteljima. Tante volte nella disperazione. Toliko puta i očaj. Quanti uomini. Koliko samo ljudi nel suicidio. Se odluče i na samoubojstvo. Perché non ce la fanno. Jer više ne znaju kamo. Non hanno una mano tesa che li aiuti. Nemaju nekoga tko bi pomogao. A farle pagare l'interesse. Prisiljeni su plaćati kamate, a nemaju dakle. Peccato l'usura.
È un peccato che grida. To je velik grijeh. Grijeh koji vapi k Bogu. Ha promesso la sua benedizione. Gospodin je pak obećao svoj blagoslov. Per dare con larghezza. Onome koji svoju ruku otvara kako bi velikodušno darovao. Darà doppio. Forse non in soldi, ma in altre cose. On će nam dati dvostruko, možda ne novce, ali u drugim stvarima sigurno će dati dvostruko. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, il messaggio biblico è molto chiaro. Biblijska poruka je vrlo jasna. Aprirsi con coraggio alla condivisione. Otvoriti se hrabro dijeljenju dobara i to je milosrđe. Incominciamo a farla noi. I ako hoćemo mi milosrđe od Boga, počnemo mi drugima biti milosrdni. Tra famiglie. Među sugrađanima, među obiteljima, među narodima i kontinentima. Doprinositi ostvarenju zemlje bez siromaha znači izgraditi društvo bez diskriminacije koje se temelji na solidarnosti koja vodi prema razdiobi onoga što se posjeduje u raspodjeli resursa utemeljene na bratstvu i pravednosti. Hvala. Evo, čuli smo papine riječi, zaboravljamo vrlo često koliko je Sveto pismo zahtjevno, odnosno koliko je Gospodin zahtjevan. Voljela bih se malo vratiti na petoknjižje i na Levitski zakon. Naime, Izraelci su vjerovali ako točno žive prema tim zakonima za koje su vjerovali da su od Boga određeni, da će zadobiti dobar život, da će zadobiti milost kod Boga. Nekako je kod njih bio onaj sustav nagrade i kazne koji se vrlo često i kod nas vjernika događa, iako je Isus Krist promijenio sliku o Bogu koju imamo. Da. Svakako da je takav sustav je postojao, naravno Božji zakon koji se oblikovao, on nije bio kao takav, nije bio sporan da je postojao Božji zakon. Nego mi u konačnici po ovim odredbama koje smo čitali danas, koje se čitalo na audijenciji, vidimo koliko mi ljudi onda selektivno vršimo Božji zakon. Koliko na stranu stavljamo ono bitno, ono recimo milosrđe koje je trebalo biti dostojanstvo drugoga, poštovanje prema drugome, prema drugom biti ići u susret kao prema bratu. To su temeljni zakoni. Bog želi i kad vodi svoj narod, želi da oni budu braća, a on je njihov otac. Međutim, poslije se to pretvori u neko naše cjepidlačenje gdje mi onda smo napravili određeni broj molitava, gdje smo onda napravili određeni broj nekog našeg samosvladavanja koje služi samo nama za neku našu unutarnju vježbu ili može biti i vanjska, a zaboravili smo bitne stvari, ljubav prema Bogu i milosrđe prema svom bratu. I ono što se događa u svakom ovoj dinamici života, da nas materijalna dobra nas tako zaslijepe, da onda nas povedu i zavedu, da ne osjetim da ono što sam stekao svojim rukama, da mi je Bog dao. I da bi to također, zato su i bile ove odredbe, jer se zaboravljalo, i da bi to, bih to trebao staviti na raspolaganje i braći. U onoj mjeri koliko je to dobro, potrebno, poželjno i tako dalje. Zato vidimo koliko je bilo i ove su odredbe i nastale radi toga što se nije poštivala bit zakona Božjega koja je sadržan bio u ljubavi. Ljubi Boga i ljubi bližnjega. Onaj tko intenzivno i aktivno ljubi Boga, njemu ne treba toliko odredbi nagomilavati, recimo toliko zakona, jer onda on sam iz dubine svoga srca, iz osjećaja ljubavi prema Bogu, zna da je onaj pored njega brat i da treba skrbiti onima koji su u potrebi, u nevolji, koji se sami ne snalaze u životu i tako dalje. Evo, tako je nastajalo mnoštvo zakona i rekoh i počesto, kako mi vidimo iz tog društvenog konteksta, vidimo kako smo mi ljudi selektivni. Lakše je otići u hram ili u sinagogu, ili možemo danas reći u crkvu, i stati tamo u molitvi, meditirati, kontemplirati i vratiti se doma i zadržati, kako reče Sveti Otac, plaću u džepu,
umjesto da nas to potiče kad stanemo pred lice Božje, da nam to bude poticaj da dijelimo s drugima. Onda smo ispunili pravi zakon. No, jer se događale takve nepravilnosti da bismo mi znali glumiti pobožnost, glumiti dobrotu, glumiti, kako kaže Isus u Evanđelju, i to se Evanđelje čita danas, o licemjerju, onda znamo postiti, znamo izobličivati lica da drugi vide što to mi činimo u nekom duhovnom smislu, a sami zaboravimo činiti ono mnogo bitnije, a to je da iz ljubavi prema Bogu interveniramo prema braći ljudima. I zato je Gospodin kasnije i sve zakone sveo na ova dva zakona. I onaj tko živi ove dvije zapovjedi ljubavi, on vrši sav zakon. Toliko je tisuća godina prošlo, a čovjek se nije baš puno promijenio. Ne, apsolutno. I to se osjeti da se čovjek se nije promijenio. I svaki, i mi se, i svatko od nas se mora angažirati na istom tom poslu, na istom projektu, na kojem su se i morali onda Izraelci. Nama njihovo iskustvo i njihovo zakonodavstvo služi kao primjer, kao poticaj, kao Božja riječ koja je u ondašnjoj situaciji intervenirala i objavila se da zahvati u njihov društveni život. I također od nas bi se očekivalo danas da je mi danas u našim okolnostima primjenjujemo. To je slično, apsolutno slično i danas, pogotovo ljudi se u svojoj nutrini nisu promijenili, njihove opasnosti, njihove napasti, njihovo vrednovanje dobara i njihove stremljenja, želje i tako dalje, sve je ostalo isto. Ako ih ne znaju regulirati, ako ih ne znaju sami ukrotiti ili recimo iskoristiti želju za dobrobit, onda smo uvijek na početku. Rekli ste da kada bi čovjek živio ove dvije najveće zapovjedi, zapovjedi ljubavi koje nam je ostavio Isus Krist, onda ne bi bilo potrebe ni za niti jednom drugom, jer ako je čovjek u ljubavi, onda uistinu zna tako na koji način. To će kasnije reći Sveti Pavao s iskustvom koje će imati Krista Gospodina, ove snage, punine ljubavi i Duha Svetoga, reći će da je zakon dan bez zakonike, dan je, jer je bilo onih koji su ga kršili, da nije bilo, kako i rekao smo i malo prije, kako se dopunjavao zakon. Novim okolnostima netko nađe za shodno izbjeći duh Božjeg života, Božje odredbe, Božje prisutnosti i normalno pokriva se time da nigdje ne piše. Jer kad oni dolaze iz Egipta, njima nije bio postojalo svoje zakonodavstvo kako će biti u novim uvjetima. U Egiptu su živjeli po nekim drugim zakonima. Ali onda u toj novoj okolnostima, kad treba prilagoditi te okolnosti, e onda netko se uvijek mogao izgovarati, a ne znam, nigdje ne piše što bih ja morao raditi. Tako izbjegavao bit onoga svega. Evo, u ovom trenutku Papa pozdravlja hodočasnike na Trgu Svetoga Petra, između ostalog pozdravlja i hodočasnike iz Hrvatske, možda će biti i koji kadar hrvatske zastave. Htjela sam reći, ali evo, nažalost, čovjek je grešan, ranjen istočnim grijehom, pa onda mu je ipak potreban zakon. Između ostalog, svi poznajemo 10 Božjih zapovjedi, 5 crkvenih zapovjedi, učili smo svi na vjeronauku, ali nekako s godinama one, ali htjela sam reći, tamo između ostalog piše za ovu desetinu koju vrlo često zaboravljamo, posebno evo što danas živimo u teškim vremenima i ljudi jedva spajaju kraj s krajem i možda im ne pada na pamet toliko odvajati za one koji su u potrebi. Svakako da to, ako nekad netko je zaboravi neku zapovjed, ba ne zna sad to zna nabrojiti. Međutim, zna duh ljubavi, duh evanđelja, duh podjele. Tako da u biti one su nama upisane u srcu, kao što i Pavao kaže za 10 zapovjedi, to su ljudima u srcu u savjesti upisane. Međutim, s druge strane, ove zapovjedi koje postoje, su i kao pozitivne crkvene zapovjedi postojale, da kao što su postojale za levite od staroga zavjeta, to ona se preslikala kasnije na svećenike, službenike koji žive i crkva kao takva živi od doprinosa vjernika. I stoga je uvijek pokušavala senzibilizirati vjernike da imaju to u vidu za potrebe crkve svoje, svaki vjernik u svojoj župnoj zajednici, da prema tome onda doprinosi koliko može da bi se moglo izići u susret. Ovdje bih napomenuo još da se ovakva praksa živjela još od prvih kršćanskih vremena, da se primijenio i ovaj starozavjetna logika, pravila, odredbe na vjernike i da je prva crkva vrlo intenzivno i aktivno živjela odnos prema siromašnima.
i da su u stvari euharistijska slavlja, kao što je danas postoji prikupljanje milostinje za vrijeme svete mise kojim se pomaže za sve potrebe župe, ali znamo da u župi djeluju i karitasi, župni karitasi koji skrbe onda onima najpotrebnima, rubnima, i da počesto i karitas koji postoji na biskupijskoj razini, ali oni župni karitasi, da tamo gdje dobro funkcionira u župama, koje stvarno su svjesni svećenici kao pastiri što im je činiti, da se onda i organizira, prikuplja, i kao što je prva crkva uvijek koristila onaj najsvetiji trenutak euharistijskog slavlja da pokaže koliko je svet odnos i prema potrebnima. Onda se na euharistijskom slavlju prikupljala dobra u ono doba, tko je mogao nešto malo novcu, tko ne, davaju hrani, da se može pomoći one koji su bez hrane, koji su na rubu egzistencije i preživljavanja, barem da možemo njima zajamčiti da neće umrijeti od gladi. I to i danas crkva čini putem, kažem, karitasa na raznim razinama, bilo na biskupijskoj, župnoj, ili u, kao što imamo i situacije mnogih samostana, konkretno u našim gradovima, kao što je ovdje u Zagrebu, ali i u Splitu i drugim mjestima, gdje oni siromasi koji su i bez hrane, koji svakodnevno dolaze i dobiju ručak, dobiju obrok, da mogu za taj dan preživjeti. Tako da mislim da crkva bi trebala i na ovom pokazati svoju dosljednost, pokazati koliko je onda sama zaživjela evanđelje, koliko skrbi da ono što može, ne može crkva svima biti davatelj posla, ali može skrbiti za ono da svatko u župi, u župnoj zajednici, kad se animira zajednica, da može svatko imati onaj minimum, da može, da neće nitko umrijeti od gladi među nama, nego da može imati barem toliko da ima ono neophodno za život, i to je također crkva od prvih vremena prakticirala, i mislim da je onda i pod utjecajem toga se i stvarao onda i društveni sustav koji se na neki način senzibilizira i koje se zakonodavstvo, barem našeg zapadnog tipa, je bilo takvo da je pod utjecajem i u duhu evanđelja se i uspostavljalo bilo socijalne službe, kad se onda države, kad su se razvijale i jačale. Ali do prije nekih 200-300 godina takvih društvenih službi nije bilo u državi, u društvu na toliki način kao što ima danas, i stoga čak u tim vremenima su postojali mnogi redovi, redovničke zajednice koje su skrbile o bolesnima, o starima, o nemoćnima, još intenzivnije nego što je to danas. Danas su ostale u stvari isto takve službe u nešto manjem opsegu, jer je i društvo, država kao takva preuzela dio takvih odgovornosti na sebe. Govorili smo o zakonu radi zakona. Nažalost, mnogima je od nas danas to boljka. Znamo što smijemo, što ne smijemo, na koji način. Pa evo i ova korizma. Baš čitam po portalima, poziva se na zdrav život tijekom korizme. Kaže, idealno vrijeme za ubaciti malo ove mediteranske prehrane, izbaciti meso, ubaciti riba itd. I nažalost, ovo o čemu ste i vi govorili, vrlo često nam ta korizma bude upravo to vrijeme da smršavimo, da uštedimo koju kunu, jer smo se odrekli. I opet se okrenemo prema samima sebi i ne činimo ono što je bit i smisao korizme, i na to bi također trebali onda i crkva, svećenici, pastiri upozoravati, jer nije bit korizme da nešto mi smršavimo, da promijenimo ishranu, da uzmemo da se hranimo mediteranski ili da jedemo više ribe. To nije smisao korizme, i ona ima dubok vjerski odnos s Gospodinom i vjersko obilježje. Ukoliko netko nešto čini, a nije motivirano zajedništvom s Bogom i nije motivirano potom konkretnom diobom i pomoći bratu, onda to nije korizma. I onaj tko to čini može postiti svih 40 dana, može uštediti ne znam koliko tisuća kuna, može ne znam koliko kila smršati, on nije živio duh korizme koji crkva navješta i koji crkva preporuča svojim vjernicima. Evo, mnogi će danas sudjelovati na euharistijskom slavlju, na obredu pepeljenja, a mnogi ga možda i ne doživljavaju onako kako bi trebalo, i te riječi koliko snažno uopće odjeknu u našoj duši, spomeni se da si prah i obrati se. To je zapravo baš to. Evo, početak korizme, poziv na promjenu života, poziv na obraćenje i nas koji smo kršćani, koji smo apsolutno vjeri. I uvijek dublje
najbolje i to treba i zato je korizma povlašteno vrijeme, jer mi htjeli ne htjeli dobar dio ljudi tijekom svoje godine trčanja za ovim milionim za poslovima i obvezama koji svatko ima i zaboravlja polako na ovu dimenziju, da bi morao malo usporiti pred samim sobom, pred Bogom, postati svjestan da smo doista prah i da danas jesmo, sutra nismo, i ukoliko se ne posvetimo i ne posvetimo svoj život onom što je stvarno bitno, što ostaje neprolazno, što ostaje trajno, kao što je ono istinsko duhovno, kao što su djela ljubavi, djela milosrđa, dobrota koju nosimo i koju činimo, konkretiziramo, ne samo da nosimo na apstraktan način, nego iz dana u dan živimo, onda smo u opasnosti zaboraviti da smo mi prah, onda smo u opasnosti se i uzoholiti, a uslijed oholosti potom ne vidjeti brata pored sebe, ne vidjeti ono što mi možemo nekome drugom učiniti, ne vidjeti tuđu potrebu, ne vidjeti na ove neprolazne čine, nego se uglavnom posvećujemo zemaljskom stjecanju, sigurnostima, lagodnostima, komoditetu. Iz toga se i događa raskorak koji postoji u društvu između onih koji imaju pa sebi priušte sve do maksimuma i onih koji nemaju, a da ne vidimo da smo mi zato, ako nećemo reći riječju krivi, ali barem odgovorni, onda da bismo trebali drugačije razmišljati, da bismo trebali onda nove okvire koji su evanđeoski. I zato nas i Gospodin poziva obratite se. Dakle, obratiti se i vjerovati evanđelju, vrijednostima evanđelja, vjerovati da više vrijedi naš čin ljubavi, da više vrijedi milosrđe koje činimo, nego sve ostalo što eventualno u sebe ljublju stječemo i gramzivo posjedujemo i koristimo samo za vlastite užitke. Na početku emisije govorili smo o tome da su danas dva jaka liturgijska dana, Pepelnica ili Čista srijeda, ali i Stepinčevo. S obzirom da evo Pepelnica ipak ima prednost pred blagdanom blaženog Alojzija Stepinca, onda je donesena odredba da se jučer liturgijski proslavi Stepinčevo, a danas će biti u Zagrebačkoj katedrali liturgijski obred Pepelnice bez pepeljenja i u Krašiću postulator kauze blaženog Alojzija Stepinca će monsinjor Batelja predvoditi misno slavlje. Mi smo, poštovani gledatelji, pripremili jedan prilog, jednu priču o blaženom Alojziju Stepincu koja će vam, vjerujem, otkriti možda i neke nepoznate detalje iz njegova života, a sasvim sigurno ovih dana blaženi Alojzije Stepinac ponovno prolazi jedan križni put, odnosno mislim da blaženog Alojzija to ne smeta jer on gore gleda Gospodina licem u lice, ali mi Hrvati smo možda malo izbunjeni s ovim događajima. Najprije pogledajmo prilog, pa ćemo progovoriti o tome. Lik blaženog kardinala Alojzija Stepinca sve jače zaokuplja misli brojnih vjernika. Divimo mu se zbog mučeništva kojeg je podnio, jer je odbio nalog komunističkih vlasti odvojiti katoličku crkvu Hrvata od Svete Stolice. No on je svoju snagu skupljao od najranijih dana u rodnom Krašiću. Ono što bi rekao biskup Josip Mrzljak, koji je ovdje odrastao kao dječak, gledajući njega, pa kaže, nismo onda mislili da je svet. Mislili smo, on je kao običan čovjek. A danas, promatrajući sve to zajedno, vidimo kolika je njegova svetost. A odakle Alojziju snaga da može činiti tolika značajna djela? Molitva ga izgrađivala. Uredio je ovdje u Krašiću svoj život tako da je navečer rano odlazio spavati, između 8 i 9. Jedino kad bi došli liječnici iz Zagreba navečer, onda bi s njima ostao u razgovoru dulje u noć, ali je praksa njegova bila ustajati vrlo rano, između 3 i 4. I tada izjutra molio, čitao i pisao. A euharistijski Isus bio je njegova duhovna hrana. Nije nikada propuštao služiti svetu misu, pa ni u bolesti u svojoj sobi. A nad njim je uvijek bdjela Gospa, vjerna tješiteljica. On je marijanski biskup. Mariju je posebno štovao, slika njezina mu je uvijek bila pred očima i kao mladiću koji je bio na talijanskoj fronti, a i kasnije u životu. Brojne nepoznate zgode iz njegova života potvrđuju njegovo nasljedovanje Krista u služenju bližnjima. Tu je gledao jednoga ministranta koji je dolazio ministrirati, ali loše obučen. Pa onda zamolio časne sestre da
uzmu njegov kaput Hubertus koji je bio doduše star, neka ga rasparaju i neka malo me sašiju nekakvo odijelo. Bio je jednostavan i živio je svetost u brojnim malim stvarima. Djeci bi dijelio te bombone, bacao ih kroz prozor, znao ih poškropiti blagoslovljenom vodom što su djeca onda vriskala. To ga je sve veselilo, priroda ga je zadivljavala. Veselio se i onome psiću ovdje na dvorištu kojega su zvali Campi, kojega je pratio na šetnjama. Volio je po snijegu prošetati također. Autentičnost njegova vjerničkog života najjasnije se očitovala u teškim trenucima. Brojni spisi svjedoče kako se borio protiv nasilja i zločina komunističke vlasti, prosvjedovao protiv progona Srba i Židova, kao i protiv pokušaja da ih se prisili na prijelaz na rimokatoličanstvo. On čovjeka zadivljuje. Dakle, kad se razdvaja, odnosno kad se može birati materijalno i lagan život ili život križa, on je izabrao život križa. U njegovu kristoliku životu mnogi vide uzor. Uzor mi je u svom djelovanju, zaista od početka, cijeli njegov život, pisma zaručnici, ljubav prema crkvi, ljubav prema domovini, otpor komunizmu. On je umro za vjeru. I ja također bi umrla za vjeru. Mi smo svi pretrpjeli u komunizmu strašno puno. Nismo smjeli ići u crkvu, nismo smjeli reći da smo Hrvati. U praštanju svima, pogotovo on je praštao svojim progoniteljima. Danas je jako teško oprostiti. Danas u stvari ljudi ne znaju trpiti i oprostiti. Sve stavljamo u ruke našeg blaženika da nas zagovara u nebu, nas, našu domovinu i sve. A zasigurno ćemo mu se uskoro utjecati i kao svecu. Unatoč usporenoj kanonizaciji, nedavno je kardinal Bozanić pozvao na ustrajnost u svjedočenju istine o Stepincu, ali i povjerenje Svetoj Stolici, baš kao što je i Stepinac bio odan. Nije uopće u pitanju Stepinčeva svetost. Mi se radujemo trenutku kad će biti proglašena, da li će to biti koji mjesec prije ili kasnije, to je potpuno sporedno, ali vjernici znaju da je Stepinac svet i oni ga tako doživljavaju. Na posljedku i u Stepinčevim se riječima vidi njegova vjera u pobjedu dobra i istine. Kad se prilike srede, s političkog i moralnog stanovišta, neće se naći ni jedan čovjek koji bi upro prsta na zagrebačkog nadbiskupa. Vidjeli smo prilog o blaženom Alojziju Stepincu, mi vjerujemo zapravo svetom, samo čekamo da se to i službeno potvrdi. I vaš did Mate je promišljao o tome kako se to sada sve doživljava u svijesti hrvatskog naroda i mislim da ste prilično dobro u svojoj kolumni iznijeli podvojene stavove i zapravo propitkivanja što se sad to trenutačno događa. Da, osjetio sam i bio mi je poticaj i baš Blažen i Alojzije i bilo tko promatra našu povijest u 20. stoljeću, mislim da ne može ne promatrati tu povijest duhom velikog Stepinca. Upravo ono što se najavilo bilo u jednom tekstu u Osservatore Romanu, da Sveti Otac ne namjerava zaustaviti, ne može se zaustaviti kauza, ona je privedena kraju što se tiče formalnog vida kauze. Stepinac svim je proglašen blaženikom, proglašen je da je u nebeskoj slavi. Dakle, neupitno je Sveti onaj tko je u nebu. Dakle, neupitna je njegova svetost i postupak kao takav je priveden u formalnom smislu kraju. Svakako se ovih mjeseci pojašnjavalo kako je bila namjera Svete Stolice da se još napravi jedan čin dodatnog približavanja koji bi imao dvije bitne sastavnice. Jedna od tih sastavnica bila bi iščitavanje, novo iščitavanje povijesti, a druga jedna sastavnica bila bi čišćenje pamćenja, sjećanja, memorije, kako se to već kaže u tekstu. I sad, kad sam se našao pred tim informacijama, pa jednostavno se nametnula ideja da ne može biti savršenijega lika kroz koji možemo mi uopće iščitavati povijest nego kroz blaženog Alojzija. Jer kad bismo i druga stvar, ne može biti savršenijeg katalizatora pročišćavanja povijesti opet od njega. I stoga, tko god želi čitati hrvatsku povijest u 20. stoljeću, pogotovo 30. godina nadalje, ne može se bez njega i bez njegove prisutnosti. Jer ako bismo mi htjeli iščitavati tu povijest bez njega, što bi nam ostalo? Možda bi ostalo iščitavanje povijesti kroz nekakav okvir nacionalizma.
za vrijeme nezavisne države Hrvatske ili nekakav okvir komunizma koji dolazi kasnije i koji također iskrivljuje povijest. Onaj tko želi ispravno čitati povijest, to se može samo kroz optiku jednog sveca, a to je bio blaženi Alojzije, koji je upravo tako živio i koji je nama i nama bio poticaj, opomena ka našem narodu koji se vrijednosti treba držati. Upozoravao je bio sve režime u kojima je on živio, uvijek na ratificiranje onog smjera i na povratak evanđelju. I zato je nemoguće našu povijest iščitavati i držim da crkva u Hrvata time što se opredijelila krenuti postupak beatifikacije i kanonizacije, opredijelila se za ovakav pomirljiv način i nastup, za ovakav zdrav nastup čitanja povijesti kroz prizmu evanđelja i kroz prizmu jednog sveca koji je uživo to činio. I nema ništa veće, ništa svetije nego to. I crkva u Hrvata je mogla ići nekakvim nacionalističkim smjerom. Mogla ići na ovaj ili na onaj način, nije htjela. Kao što je bilo nuđeno i blaženom Alojziju. Bilo da mu je bilo nuđeno od nezavisne države Hrvatske da se postavi nacionalistički. Bilo da mu je kasnije nuđeno od komunističkog režima da on pretvori katoličku crkvu u hrvatskom narodu u nacionalnu. Dakle, imao izbora između nacionalizma i nacionalne crkve. On je uvijek išao onim pravim smjerom evanđelja, znao je da je crkva u hrvatskom narodu, katolička crkva, treba biti vjerna Rimu. Ona nije nacionalistička, ona živi za vrijednosti koje su iznad toga. Ona živi za vrijednosti kojima blagoslivlje vlastiti narod i taj narod može ići u pravu budućnost ako živi vrijednosti evanđelja, a ne obrnuto ako bi crkva živjela vrijednosti koje se u nekom danom trenutku nametnu kao vrijednost društva ili nekog povijesnog trenutka. I utoliko je on najsjajniji lik naše povijesti prošloga stoljeća i ako netko želi čitati povijest i čistiti sjećanje, onda je to upravo neophodno je proći kroz Stepinca, dakle preko njega, njegovim očima, njegovim iskustvom i stoga crkva u Hrvata to i čini i zato je on taj primjer koji nam i sada pokazuje da ne smijemo praviti nikada odmak od evanđelja, niti praviti odmak prema nacionalizmu, niti praviti odmak prema nekoj nacionalno zatvorenoj crkvi, nego živjeti za katoličke vrijednosti, živjeti za vrijednosti evanđelja i to je pravi put. Stoga i ova inicijativa koja je došla od Svete Stolice da se na neki način ponudi ponovno prigoda radi izmirenja približavanja naroda koji u ovom slučaju se radi o našem narodu i o Srbima, koji opet s druge strane postoji podjela jer evo naš hrvatski narod je većinski katolički narod, a s druge strane Srbi su pravoslavni, pa je Sveta Stolica htjela da to bude i neka prigoda jednog još za neki korak pomirenja. Hoće li to biti, ja to ne znam, svakako ono što je neupitno, neupitna je Stepinčeva svetost, neupitno je da je on nama bio okosnica, da je on bio stup preživljavanja i onog ustrajnosti koju smo mi proživljavali od 45. do 90. kad je trebalo 45 godina biti pod bremenom, pod šibom komunizma. Opet smo ustrajali kao što je on bio uspravan, ustrajao, ustrajali mi i normalno da se mi ne možemo odreći njega, njegove svetosti, ali ne samo odreći se njega, nego što smatramo da možemo preko njega nuditi drugima vrijednosti evanđelja, ruku pomirnicu, ruku iščitavanja povijesti ako treba, jer on što je god napravio časno kao pastir katoličke crkve pred Bogom i pred ljudima, uvijek čista obraza i kao što je sam rekao, čiste savjesti. I možemo drugima ponuditi, ako žele čistiti sjećanje, neka i oni također nađu lik koji je dostojan njegove veličine, pa da možemo zajedno se, recimo, prepitujući ovo iskustvo tih velikana duha, da možemo zajedno napraviti korak i biti bliže, jer ukoliko pođemo drugim putem da se ukopavamo u neke svoje pozicije koje mogu biti, kako rekoh, nacionalističke ili neke druge vrijednosti povijesne, ideološke, onda nema govora o približavanju, nema govora o iščitavanju povijesti, nema govora niti o čišćenju sjećanja. Zato mislim da je blaženi Alojzije upravo taj idealan lik i držim da upravo time što ga crkva u Hrvata želi kanonizirati, da ne čini to iz nekih nacionalističkih pobuda.
nego upravo iz pobuda, jer onaj tko je svet, svet je i svakome je svet. I njegova svetost zrači, njegova svetost sjaji i njegova svetost je ruka pomirnica. I meni se čini da je to cilj crkve u našem narodu, da ponudi takav primjer svetosti i da, kao što je mogao on se zauzimati za prava svih ljudi u ono doba i mogao intervenirati i mogao se onda i suprotstaviti i vlastima nezavisne države Hrvatske, protestirati, kako smo čuli u prilogu, protestirati zbog nepravdi koje su se činile nad ovima onima, držimo da možemo preko blaženog Alojzija ne forsirati neku vrstu nacionalističke linije koja bi nas odvajala od drugih, nego je to linija evanđelja koja nam je linija pomirnica i koja nas može svakome približiti. Da vas ne bismo, poštovani gledatelji, zbunili s Didom Matom, inače vjerujem da mnogi od vas se prate na portalu Laudato.hr kolumnu doktora Bodržića, gdje kroz oči i prizmu Dida Mate pojašnjava neke aktualnosti u crkvi i u katoličkoj vjeri na jedan onako pristupačan način. Kada govorimo o blaženom Alojziju Stepincu, neki su, evo, moji kolege komentirali, ma ako je zagovor blaženog Alojzija doveo do povijesnog susreta koji se treba dogoditi između pape Franje i patrijarha Moskve Kirila, onda je vrijedilo to da proces kanonizacije, odnosno da kanonizacija bude odgođena. Da, evo, kako rekao, barem tako je Sveta Stolica najavljivala od početaka, da je to pravi smisao i cilj, da se dođe do približavanja, da se dođe do ozbiljnijeg razgovora, dijaloga, pa evo, zato kažem da ukoliko je i to dio ploda zagovora blaženog Alojzija Stepinca, nama Hrvatima neće biti krivo, premda, kako rekoh, malo nam je krivo što se postupak usporio, ukoliko se bude to stvarno iskoristilo za više ciljeve koje u ovom trenutku Sveta Stolica želi ostvariti. Rekoh, mi ćemo onda isto tako malo još se strpjeti, kako smo čuli u prilogu i kako reče i biskup pomoćni Mio, da neupitno je, to može biti mjesec prije ili poslije, ali svakako to je neupitno i to je rekao bio Sveti Otac i to ponavlja Sveta Stolica, tako da ne moramo oko toga zdvajati, premda nas malo emocije koje svi mi nosimo, premda nas to nekako potiče da reagiramo možda i burno. Možda i zato što i postoji neka doza straha da ne bi Sveta Stolica žrtvovala blaženog Alojzija, ali ovdje ne mislim da bi se smjelo raditi o ikakvoj žrtvi. Kako rekao, on može biti samo figura iz prvog plana, ne žrtva u nekoj situaciji. Da bi ga se žrtvovalo, to bi bilo onda i proturječno. Nekoga tko je dao život jer nije htio odstupiti od zajedništva sa Svetom Stolicom. I također valja to reći da je Sveta Stolica prepoznala i čak kad ga je proglasila kardinalom, dok je bio u zatvoru, prepoznala je bila njegovo značenje i važnost, tako da držimo da će i sada to biti i u novonastalim okolnostima. A vjerujem da je život blaženog Alojzija Stepinca nam može biti uistinu poticajan i za ove jubileje i milosrđe, kako smo čuli u prilogu, a vjerujem da to naši gledatelji i znaju. Blaženi Alojzije uistinu nije radio razlike između Hrvata, između Srba, između Židova, spašavao je ljudske živote i čak, evo, nije nikoga ni prisiljavao, niti je, evo, širio neku vrstu prozelitizma. Znači, njemu je čovjek bio u prvom planu, odnosno čovjek u kojem je gledao čovjek Boga. Tako je, kojom gledao i on sa svojim dostojanstvom i ponosom pastira katoličke crkve, uvijek se tako dosljedno i sukladno nadahnuću koji je imao u evanđelju, tako se i ponašao i tako je živio. A čuli smo i njegovu pozornost i milosrđe i prema potrebnima u svojoj sredini, gdje je bio kadar i opaziti potrebu, kao što opaža potrebnog malog ministranta ili drugog nekog djeteta, dječaka i najmanjih, tako da bez daljnjega, to su i posvjedočili prisutni koji su u prilogu intervenirali, pokazalo se da doista ga i poštuje, a on je to i činio i dao je svojim konkretnim činima, konkretnom ljubavlju i postupcima, brižnošću, pokazao je da voli sve ljude, da ga je Gospodin ga na to pozvao i zato možemo biti ponosni da smo ga imali, jer je on tada mnogo značio našem narodu u tim teškim okolnostima. Na Trgu Svetoga Petra slijedi pjevana molitva Oče naš na latinskom jeziku, nakon toga papin blagoslov. Amen.
Venitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Domine vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sin nomen Domini benedictum. Et sop nunc usque in seculum. Nostro in nomine Domini. Qui fece celum et terra. Benedicat vos. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Amen. Primili smo Božji blagoslov po papinim rukama. Jedna možda stvar, bit će prilike govoriti sa o korizmi punih 40 i više 40 dana, gdje ćemo naše gledatelje poticati možda na jedan drugačiji pristup u ovom milosnom vremenu, ali jedna stvar koja zbunjuje, kada izračunamo u istinu dane do Uskrsa, onda nema 40, nego malo više dana. Hajmo samo progovoriti malo o važnosti nedjelje u korizmi i što je s tom nedjeljom, ako smo donijeli neku odluku za vrijeme korizme, što onda u nedjelju? Ovako, znači kad računamo dane, onda do velikog četvrtka traje korizma, traje do velikog četvrtka, kada započinje vazmeno trodnevlje. A 40 dana imamo od čiste srijede do velikog četvrtka, isključujući nedjelje. Jer takav je bio običaj još od starih vremena, od stare crkve, da nedjelja je bila uvijek dan uskrsnuća, ona je bila središte života zajednice i tada se, tako se reklo, da nedjelja ne da nase, ne da pokoru nase, da ona nije pokorničarski dan, ona je dan slavlja, dan uskrsnog slavlja. Ona se može osmisliti kao onaj duhovni predah u stvari nama za korizmu, ono što je bitno da možemo nedjeljom prikupiti snagu, da možemo primiti intenzivniju poruku Božje riječi, sudjelovati u Euharistiji, blagovati Krista i time onda da nam bude lakše izdržati hod koji imamo i da imamo jasniji poticaj zašto to činimo, jer malo smo bili komentirali prije kako možemo onda skrenuti mi s nekih naših duhovnih koordinata pa onda korizmu živjeti prema nekoj svojoj sociološkoj ili ne znam kojoj drugoj biološkoj potrebi, ona to nije. Stoga su nedjelje se ne računaju u ovaj broj od 40 korizmenih dana. One su dani, evo kažem, druženja s gospodinom, slavlja s njime, koji nam daje duhovni poticaj, duhovnu jasnoću da možemo živjeti vrijeme korizme onda intenzivnije. No, recimo, ako netko, no ovdje bih također to napomenuo, da ukoliko netko stvara neku duhovnu odluku, na primjer, pa se nečega odriče, nije na odmet da to nastavi nedjeljom. Nije sada ona baš tako osmišljena da ne bi, naprijed, netko se odrekne pušenja. E sad, ne bi bilo u duhu korizme da sad neko kaže sad čeka nedjelju da nedjeljom pušim. Tada onda on krši ovu bitnu logiku. Nedjelja mu služi da se nadahne, da može i dalje vršiti to što je sam učinio. Tako da bi bilo dobro da nedjelja doista bude duhovna sastavnica gdje se duhovno napajamo i hranimo, a to znači također da ako smo neku dobru odluku donijeli, ako smo donijeli odluku da ćemo pomagati sirotinju, siromašne, a nećemo sad reći nedjelja nije dan za to. Svaki dan je za dobru odluku, svaki dan je dobar. Jedino što, kako rekoh, prva crkva nije htjela da nedjelja se u onom obiteljskom zajedništvu i ozračju živi kao dan pokore. Tada je ipak obiteljski stol koji se posluživao nakon euharistijskog stola, tada je on bio malo bogatiji. Evo, u tom smislu se prva crkva smatrala da ne treba nedjelju opteretiti pokorom, nego da to bude prigoda za jedno drugačije zajedništvo. Ali rekao, ukoliko smo neke dobre odluke donijeli, ne bi trebalo sada koristiti nedjelju da ih dokinemo, nego nedjelju da ih osnažimo. Doktore Bodržiću, hvala vam lijepo što ste bili s nama. Hvala vama i lijep pozdrav svim gledateljima Laudato televizije i želim blagoslovljen ovaj hod korizmeni koji nas vodi k radosti uskrsnuća.
Hvala lijepa i vama, poštovani gledatelji. Na kraju samo dvije napomena, dva poticaja. Jedan je da budete i danas poslije podne s nama u 17 sati i pratite izravan prijenos misnog slavlja iz Vatikana. A druga napomena je da iduće srijede nema opće audijencije, papa je u apostolskom pohodu, ali će zato biti u subotu 20. veljače ona jubilejska audijencija. Do, dakle, subote, lijep vam pozdrav i neka vas gospodin prati svojim blagoslovom i neka vam olakša ovaj korizmeni hod, neka on uistinu bude vrijeme približavanja s njim. Doviđenja.